naš plan da mi damo prigodu svim igračima koji dođu ovdje na, na turnir, da napravimo dvije ekipe i da odigramo svi određenu minutažu. Mislim da ne bi bilo dobro ni da opteretimo jednu grupu igrača maksimalno, druga da ne igra. S druge strane želimo pogledati sve igrače, dati prigodu. Rekao sam malo prije da ne želim gotovo nekom second team. Mi imamo tih 20 igrača plus 3 vratara ovdje, oni svi su oni prvi tim, svi su oni reprezentacija Hrvatske. Ja vjerujem svakome od njih i dobit će šansu da, da igraju sutra i ja vjerujem u to da će oni se nametnuti kroz igru, da će biti dobro kao i prvu utakmicu, ali će biti bolji rezultat. Mi imamo zaista kvalitetnu reprezentaciju, dobre igrače koji mogu u svakom trenutku zamijeniti ove druge, tako da na to računam i, i to je bio moj plan kad smo dolazili, da svi igrači koji su došli ovdje dobiju minutažu. Tako je ono što je jučer rekao, ostaje sve kako je bilo. Samo ta dilema oko desnog boka, vidjet ćemo što i kako je. Čaleta će biti taj koji će načigrati drugu utakmicu, ali ćemo svakako njega tijekom igre odmoriti i zamijeniti sa nekim drugim rješenjem. Ali evo, još taj desni bok nismo do kraja odlučili, to ćemo nas trebati.